trebamo rješavati ti uzroci. Više manje izražene u opisu problema, zabavnih ali ja volim ovak doći pa čujem onda koji ima. Zato što toga žena treba biti doma, a ne tako da se vrti po nastavcima, da imate nema doma, da nema nička, da je to. Nedostatak sadržaja za mlade, sportskih, kulturnih i zabavnih, neiskorištenost potencijala mladih u sporu i neuključenost mladih u lokalnu politiku. I krajnja posljedica, delikvencija i opće nezadovoljstvo mladih. Same vaše projektne aktivnosti, što ćete točno postići? Vi ste sad opisali ciljeve i radi tih ciljeva će biti neki rezultat. Znači vi ćete raditi sa